Jer pazite ovo, sa ovim ćemo završiti i ovo je poanta svega. Nema nedostatka moći. Nema nedostatka vjere ili povjerenja u kreaciju ili u benevolentnost kreacije ili u vlastitu moć ili šta hoćete. Nema nedostatka kontrole i nema nedostatka ljubavi. Toliko si moćan da možeš kreirati iluziju nemanja moći. Šta god da vjeruješ, vjeruješ 100%. Imaš potpunu kontrolu nad svim aspektima svog iskustva, ne okolnosti. I iskustva, kako? Kroz sustav definicije uvjerenja. Ako vidiš nešto, ako čuješ nešto, okusiš šta ti proizvede emociju koju ne želiš, ima samo jedno mjesto na koje treba pogledati, onaj gumb kojim se štima realnost, to je gumb tvojih vlastitih definicija uvjerenja. Nešto u tvom sustavu definicije uvjerenja nije usklađeno sa tvojim pravim ja. Imaš potpunu kontrolu nad svojim emocijama, nad kvalitetom svojih misli, nad kvalitetom svojih akcija, indirektno. Ne biraš misli, ne biraš emocije, ne biraš akcije, nego biraš vibraciju. A vibraciju biraš kroz svoj sustav definicije uvjerenja. Samo sve što treba je biti prisutan. Zato pomaže meditacija. Biti prisutan. I kreneš od toga da si ti spirit koji ima tijelo, koji ima emocije, koji ima tjelesne senzacije, koji ima misli, ali nije ništa od toga, nego je promatrač svega toga. I kad vidiš da se pojavila emocija, misao, akcija koja nije usklađena sa tvojim preferencijama, pogledaš u sustav definicije uvjerenja šta te koči. Jednako tako nema ni nedostatka ljubavi. Sva ljubav svijeta je već u tebi, bezuvjetna ljubav. Ovdje imaš beskrajan izvor, sunce, beskrajan izvor bezuvjetne ljubavi, samo si bacio prašinu preko njega u vidu negativne definicije uvjerenja koji onda rade razna zamjeranja, ljutnje, frustracije, strahove, krivnje, ne voliš sebe, ne voliš druge, strah te šta će oni reći, oni opet ne misle na tebe ni najmanje, onda jednako tako i njih je strah šta ćeš ti za njih reći. I to je beskrajan, vrelo, jada, potpuno nepotrebno. Ljudi, moćni ste, toliko ste moćni da možete kreirati vlastito iskustvo života, bez obzira na okolnosti. Kad počistite, kad iskoristite tu moć koja traži najlaganiji dodir, ne traži nikakvo silovanje, ni uvjeravanje, ni reprogramiranje mozga, ni kirurške zahvate, ni implantaciju čipova u mozak, ništa od toga, ništa. Samo da si puman, svjestan, vidiš šta s tobom rezonira, šta ne, usmjeriš svoje akcije prema onome što ti je uzbudljivo, sam puno poniznosti i sa shvaćanjem da si ti dijelić jedne ogromne orkestra sveme koji pjeva u svim duginim bojama, možeš se opustiti i uživati u putovanju i još ako si pri tome na korist drugima, to je to. Manifestirat ćeš obilje u svim njegovim oblicima, imat ćeš izvor bezuvjetne ljubavi koji ne ovisi o akcijama drugih. Ako te drugi povrijede, zahvališ im se na tome što su ti pokazali su ti gdje si tanak. Jer da te to ne smeta, da nemaš tu negdje definiciju uvjerenja, ne bi te to smetalo. Tebe to povrijedilo, ok, pogledaj šta te točno tu povrijedilo, popravi, zahvali im se kao negativ, oprosti im. Ili tako što ćeš primiti ispriku koju nikad nisi dao, ili tako što ćeš se samo prestati nadati u bolju prošlost i zamijeniti to sa zahvalnošću. I onda život samo teče.